Jako mi je drago da je evo saživio Panonski sajam knjige koji smo pokrenuli zajednički, zajednica nakladnika i knjižara, grad Osijek i Ministarstvo kulture i medija. Već je prošlogodišnje prvo izdanje pokazalo koliko je publika, koliko su čitatelji u ovom dijelu Hrvatske željni takvih sadržaja. Bili smo ugodno iznenađeni odazivom, ali ovo što vidimo ove godine zaista je nadmašilo sva očekivanja. Apsolutno svi prostori izlagačici su popunjeni, tražilo se doslovno i dodatni prostor pred standove. Osim toga imamo sjajan program